U kolovozu ove godine zaklada Kajo Dadić u partnerstvu sa Nacionalnom zakladom za razvoj civilnog društva raspisala je natječaj u programskom području Društveni kapital zajednice za dodjelu financijskih podrški projektima udruga kojima se potiče ulaganje u lokalno djelovanje i volonterski doprinos aktivnih građana i ostalih dionika održivom razvoju zajednice. Odabrano je 8 programa udruga i 4 županija: Zadarske, Šibensko-kninske, Dubrovačko-neretvanske i Splitsko-dalmatinske. Zaklada Kajo Dadić je osnovana pod okriljem udruge Mi kako bi sredstva iz nepokretne imovine kojim je ostavio Splićanin Kajo Dadić, po kojem je zaklada je dobila ime, bila utrošena za potporu učenicima i studentima slabijih materijalnih prilika te projektima koji imaju za cilj razvoj civilnog društva. Dogodine u ljeto će biti objavljen novi natječajni ciklus, a znači pored ovog natječaja mi već 6. godinu za redom objavljujemo natječaj Naš doprinos zajednici. A to vam je natječaj za građanske inicijative i na taj natječaj pored udruga, znači organizacija civilnog društva, mogu aplicirati i dječji vrtići, škole, mjesni odbori, ustanove. To je natječaj za građanske inicijative za nekakve konkretne akcije u zajednici. U prostoru zaklade Kajo Dadić se održalo potpisivanje ugovora za odobrene projekte u programskom području Društveni kapital zajednice. Potpisivanju je sudjelovalo 8 udruga po 2 iz 4 županije. Prvi put smo se prijavili na ovaj natječaj zaklade Kajo Dadić Društveni kapital i dobili smo sredstva i jako smo zadovoljni jer projekt djelomično financira i fiksne troškove rada udruge, što nam je jako važno jer mi iz toga djelomično i svoje plaće nadoknađujemo. Zadovoljstvo predstavnika udruga nije se moglo skriti. Sredstva koja su odobrena za ovih 8 projekata su u iznosu od 298.500 kuna. Taj iznos će udruge koje su potpisale ugovor i dobile projekte potrošiti u suradnji sa zakladom Kajo Dadić u svoje projekte kojima je cilj poboljšanje zajednice u kojoj živimo. Sadržajem projekta smo isto jako zadovoljni, znači radi se o povećanju društvenog kapitala zajednice kroz revitalizaciju tradicionalnih vještina gradnje suhozida. Znači, bit će dosta volonterskih akcija na otvorenom, nastojimo angažirati što više ljudi iz lokalne zajednice, uključiti ih u tu priču. Prošle godine se po prvi put ovakav tip natječaja pojavio, te se prošle godine za 2 udruge koje su odabrane izdvojila sredstva od 79.000 kuna. Pozitivno iskustvo od prošle godine zakladi je dalo poticaj da širi svoje djelovanje te potiče ulaganja u lokalno djelovanje i volonterski doprinos aktivnih građana i ostalih dionika u održivom razvoju zajednice. Provodimo 2 natječaja, već 6. godinu za redom provodimo natječaj Naš doprinos zajednici, a danas smo se ovdje našli na potpisivanju ugovora o financijskoj podršci za 8 odobrenih projekata u programskom području natječaja Društveni kapital zajednice. Svake godine udruga objavljuje natječaj u programskom području Društveni kapital zajednice, u kojem udruge mogu prezentirati svoje pripremljene projekte i dobiti financijsku podršku u realiziranju istih. Isto tako se svake godine dodjeljuju stipendije studentima koji si ne mogu priuštiti školovanje. Do sada je zaklada u proteklih 6 godina koliko djeluju udjelila oko 2.160.000 kuna. U slučaju da imate kvalitetan projekt koji bi mogao poboljšati zajednicu u kojoj živimo, upravo ste pronašli adresu na koju se možete obratiti za realizaciju svoje ideje.